Evo nas danas na svečanosti. Jer znate da je ovo svečanost danas? Tamo gdje je Isus je uvijek svečanost, a tamo gdje se sjećamo njegove smrti je od njega ustanovljena posebna svečanost također. Uostalom, svaki naš susret bi trebalo biti svečanost zato što se klanjamo živom i uskrslom gospodinu, zato što smo ljudi nade, zato što su grijesi oprošteni i zato što nismo ljudi koji gledaju samo na ovo oko sebe, nego imamo jedan dalekosežni pogled sve do vječnosti, tamo gdje ćemo za svagda biti sa našim gospodinom. I to je nada doista svih nas po Kristovom obećanju. Danas ćemo pristupiti za koji trenutak i tom stolu milosti kako je Isus i ustanovio davno ranije i njegova crkva treba poštovati svaku njegovu riječ i prionuti zanj. A ja vas želim pozvati da pročitamo jedan tekst na početku i onda otpjevamo jednu zajedničku pjesmu. Ako možemo ustati svi zajedno i usmjeriti svoju pozornost na jedan kratki tekst nadahnut Duhom Svetim iz poslanice Kološanima, gdje apostol Pavao kaže tadašnjim vjernicima u Kolosima, a i nama danas u Osijeku i svima po cijelom svijetu, kako ste primili gospodina Krista Isusa, tako i nastavite u njemu živjeti, u njemu čvrsto ukorijenjeni, na njemu stalno naziđivani i učvršćivani vjerom, kako ste poučeni, obilujte zahvalnošću. Možemo reći zajedno amen? Amen. Da, tako je. Sjetit ćete se vjerojatno vremena kad ste sami primili gospodina Isusa Krista. Bilo je to vrijeme radosti, vrijeme uzbuđenja, ushita. Bio je to jedan veliki preokret, jedna metanoja, zar ne? Nadam se da ste to svi doživjeli. Ako niste, riječ nas gospodnja poziva upravo na to. Da se njemu odazovemo, da doživimo tu metanoju i da pripadnemo njemu. Ali ne samo da se sjećamo, nego kaže Pavao da nastavimo tako živjeti. Jer kroz vrijeme, kroz protok vremena, kroz mnoge i teškoće koje imamo, zna se srce možda malo stegnuti, možda onaj žar splasnuti, možda vjera malo oslabiti. I zato je dobro da čvrsto pustimo korijenje i da se naziđujemo i učvršćujemo stalno. Pa uostalom zato i dolazimo u zajednicu, zato dolazimo na molitve, zato se družimo, ne samo radi druženja ili zajedništva, nego da bismo rasli, da bismo napredovali. I sviđa mi se na kraju ono što je obilježje kršćana. Kršćani su ljudi koji ne gunđaju, nego koji zahvaljuju. I Gospode, daj nam tu transformaciju u naša srca, da u ova teška vremena, gdje bismo vjerojatno imali puno razloga i zagunđati, da snaga zahvalnosti nadvladava. Neke stvari možemo promijeniti, neke vjerojatno i ne možemo promijeniti, ali zasigurno, snaga zahvalnosti krijepi dušu i daje slavu Bogu. I zato se sjetimo što je Gospodin učinio u našim životima i nije stao. Nije prestao. On i dalje želi da se naziđujemo, učvršćujemo i napredujemo. I vjerujem, on će nam u svemu tome i pomoći. Hajde da zajedno otpjevamo ovu sljedeću pjesmu. Ponuh je u grijehu, bez mira sam i sad i Božja je ljubav me ispravila.
spavila, to jedina milost bila. Božja je ljubav me ispavila. Ja se uvijek radujem, jer me izbavi Ako ovo nije razlog za zahvalnost, onda ne znam što uopće pod kapom nebeskom može biti. Mi koji smo srljali u propast, odjedanput smo presreteni ili presrećeni Božjom milošću i ljubavlju. I budući da je On otpustio nama grijehe, poziva nas Gospodin da i mi milosrdno isto učinimo i neka nam Gospodin pomogne u svemu tome. Evo, pristupamo, evo i na samom sad početku Gospodnjoj večeri, zamolit ću propovjednike da dođu ovdje napred, braću da se udruže ovdje zajedno, braćo vi koji propovjedate, dođite ovdje i udružimo se zajedno u ovom svetome činu. Ako postoji neka prepreka za one koji nisu još učinili zavjet sa Gospodinom, dozvolite da vas mimoiđe ovaj sveti kalež i ovaj kruh, simboli lomljena Kristova tijela i njegove svete prolivene krvi. Ujedno, dok se molimo, dozvolimo i Gospodu da učini nešto novo u nama, da donese možda novu svježinu, možda jedno novo predanje, jedan novi iskorak vjere. Možda trebamo nekome oprostiti, možda trebamo se pokajati za neki grijeh. Dozvolimo da Duh Sveti govori, da On kazuje ono što On zna sve. Zamolit ću dva brata Damira da dođu ovdje
napred i da nas povedu u molitvi zahvalnici, dok se mi propitujemo i dok Bogu zahvaljujemo. Gospodine Isuse, hvala ti na toj divnoj milosti što si učinio za nas. Što si pogledao na nas grešni ovaj svijet, Isuse, i bio si spreman doći sa neba da daš svoj život za nas, da bi mi mogli biti opravdani tvojom krvlju, Isuse. Daj nam zahvalnost u srca, Isuse Kriste, i sada kada pristupamo tvome stolu, da možemo sa svetom ozbiljnošću doći pred tebe, Gospodine, i uzeti ovo tijelo i ovu vino, Isuse, što nam ti daješ ovoga jutra, jer si to ti ustanovio. I daj da nam to bude na blagoslov, Isuse Kriste, jer to je ono što daje život i to je ono što nas vodi, Isuse, u novi život, Isuse. Zato smo ti zahvalni na tvojoj žrtvi i, Gospodine Isuse Kriste, proslavi se ovoga jutra među nama i blagoslovi nas obilno, Isuse, kroz tvoju riječ, kroz sve ono što ćemo činiti, Isuse. Neka tvoje ime bude iznad svakog drugog imena. Amen. Nebeski Oče, zahvaljujemo tebi za tvoga jedinorođenoga sina, Isusa Krista, spasitelja svijeta, kojega si ti poslao na ovu zemlju, da nađe i spasi ono što je izgubljeno, da svi oni koji uzvjeruju njega da ne poginu, već da imaju život vječni. Mi smo ti zahvalni za tvoju milost i ljubav koju smo i mi našli pred tobom, živim Bogom, uskrsnim Gospodom. Hvala ti da si i nas pronašao u glibu grijeha i smilovao si se nad grijesima našima. Iz dana u dan, Gospode, tvoja milost prati nas i zahvaljujemo tebi, Gospode, i ovo jutro da si milostiv grijesima našima. Mi se kajemo pred tobom, svetim i pravednim Bogom, za sve grijehe koje smo učinili, mislima, željom, riječima i djelima. Ti znaš sve i vidiš prije nego što svoja usta otvorimo, jer je pred tobom sve golo i otkriveno. Gospode, molimo te tvojom svetom krvlju, očisti nas, operi nas, da budemo čiste posude, Gospode, da budemo čistih srca i da imamo čiste misli, Gospode, i tvoga Duha Svetoga, da bi ih mogao izliti na nas, koji nam pomaže iz dana u dan i koji nam pomaže da možemo činiti tvoju volju i da možemo, Gospode, tebe slaviti i služiti u duhu istini. Zahvaljujemo tebi, Gospode, za tijelo tvoje i tvoju svetu krv, koju si ti, Gospode, prolio na Golgotskom križu. Zahvaljujemo ti, Isuse Kriste, da si na križu Golgotskom primio grijehe čitavoga svijeta. Hvala ti, Isuse Kriste, za tu milost i treći dan si ti slavno uskrsnuo silom Duha Svetoga. Gospode, molimo tebe da bi nas ti sada sve udostajao, da možemo blagovati od tijela tvoga i od tvoje svete krvi i da nam bude na blagoslov, na ozdravljenje, o Gospode, i da ti možeš se proslaviti u nama i kroz nas djelovati. I neka bude u svemu tvoja volja, a za sve mi tebi dajemo slavu, hvalu i čast. Nebeski Oče, u imenu Isusa Krista, po Duhu Svetome, uvijek vjekova. Amen. Još ovih nekoliko trenutaka nastavimo se preispitivati, osluškivati glas Duha Svetoga, ne ono što bismo mi htjeli da nam kaže, nego ono što On doista želi reći našem srcu, našoj savjesti, našoj duši. Najlepsze imię
Besa nestanu, tvoje rane biće tu, ožici će.
Nastavljamo u slavljenju, otpuštamo i djecu da mogu poći na vjeronauk. Za njih ćemo se pomoliti, zamolit ćemo sestru Sanju da nas povede u kratkoj molitvi za djecu i za vjeroučitelje. Thank you.
Pjesmičan pokupni prilog. Pjesma kaže baš na temu ove konferencije što je bila. Kriste živo zajedno tebi, od prijatelja si najbolji. Ko je naš najbolji prijatelj, nego Isus. I ove drugoj kitice koje kažu, ti daješ ljubav biću mom, ti daješ radost srcu žalostnom. I kada odlaze svi, ti ostaješ prijatelj moj. Ti daješ nadu biću mom, ti daješ mir srcu nemirnom. Tebi sreća je sva sigurnost i zaštita. I onda ova zadnja kitica koja kaže, zbog mene si nebo ostavio, zbog mene si sluga postao, zbog mene je život dao da bi se ocem mi izmirio. To je ono što je najdivnije, što je naš prijatelj za nas učinio. Idemo staviti našeg Boga. Thank you.
imamo doista dobrog prijatelja, svemogućega, ako se sjećate u prošloj pjesmi, pa hajde da zamolimo tog najboljeg prijatelja. Znate, prijatelje bliske možete zamoliti što god, možete slobodno razgovarati. Hajde da mu dođemo s vjerom u molitvi, ako nekog nešto tišti, ako neko treba odgovor na molitvu, snaga je u zajedništvu i to u zajedništvu vjere. Hajde da zajedno zatražimo pomoć od Gospodina. Ja bih zamolio da zajedno molimo za sestru Ljubicu to, ona ne može biti sa nama, ali trpi teške bolove ponovno u nozi i traži molitvu i podršku od zajednice. I evo neka možda podignuta ruka opet, kako to mi nekako uvriježeno činimo, bude izraz, izričaj i naše vjere i naše potrebe. Brata Mateja ću zamoliti da to objedini u jednoj molitvi i da zajedno molimo i podržimo jedni druge, da Gospod djeluje i odgovori. Pomozite sestri. Zajedno s njim ukopani u krštenju, s njim ste i uskrsnuli vjerom u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih. Vas koji ste zbog prekršaja i neobrezanja svoga tijela bili mrtvi, oživi zajedno s njim. Oprosti nam dobrohotno sve prekršaje. Izbrisa zadužnicu koja je svojim odredbama bila nama protivna. Ukloni je prikovavši je na križ. Razoruža poglavarstva i vlasti i javno ih izloži ruglu, vodeći ih u pobjedonosnoj povorci, pobjeđeni njime. Amen. Amen. Izvolite sada zauzeti vaša mjesta. Pozdravljamo u našoj sredini pastora Riječko-Brinskog, to jest, i našeg dopredsjednika. Vi znajete, petak smo bili na molitvi zajedno, bio je prezbiterij, sastanci prezbiterija, i on će nam danas donijeti poruku iz Božje riječi. U međuvremenu želio bih u ime svih vas čestitati bratu Tihomiru Totu, njega ne vidimo ovdje. On danas ima rođendan i evo, želimo mu Božji blagoslov i svako dobro. Želimo najaviti jedan seminar također, u srijedu smo to već učinili, sestra Jasna će nam malo tu posvjetliti kako to izgleda, kad počinje i o čemu će se govoriti, pa Jasna, molim te dođi pa malo reci o čemu se radi. Dobro jutro svima. Evo jedan podsjetnik za one koji nisu bili u srijedu, a znamo da je uvijek srijedo manji broj obitelji Božje na okupu. Nadamo se da će se to mijenjati. Da će naša duboka potreba biti da smo što češće sa Gospodom. A najbolje kad smo u zajedništvu jedan sa drugim, onda je Gospod s nama, kaže, gdje su dvoje i troje skupljeni. Pa evo, na tragu te priče, ponovo krećemo, prošle godine u isto vrijeme smo kretali sa biblijskim proučavanjem. Jedan drugi priručnik je bio u pitanju, sad imamo ovaj, piše, povežimo se s Bogom. Pa vas ja pitam, kome to nije potrebno da se poveže onako čvrsto s Gospodom? Ako neko ima ovdje, evo nek se odmah javi. Mislim da je to prvo moja nasušna potreba,
pa onda znam i pretpostavljam sa sigurnošću da je to i vaša potreba. Tako ćemo evo krenuti sa biblijskim proučavanjem već u srijedu. Imaćemo dva termina. Jedan prije podne u 9 sati, drugi će biti u 19.30, odnosno nakon završetka bogoslužja. Možda i ranije budemo počeli, tako da oni koji od vas rade u smjeni ili imaju nekakvu obavezu, mogu birati između prijepodnevnog i popodnevnog, tako da posao nam ne bude zapreka. Proučavanje će trajati negdje približno oko 4 mjeseca, tako da pretpostavljamo da ćemo do nekog ljetnog termina godišnjih odmora završiti. Možete mi se javiti poslije bogoslužja da bi znali koliko ovih priručnika umnožiti. I ako imate bilo kakvih pitanja, također se možete javiti. Ovo je namijenjeno svima, kako sam u početku rekla, ali apeliram na vas mlađe koji ste u zajednici da se pridružite ako ikako moguće. Također vas želim danas pozvati, najavljeno je, ispričavam se, da će biti večeras bogoslužje gdje će služiti žene, sestra. Pa sestre, molim, ako imate netko, nešto što bi podijelio, što bi bilo za ohrabrenje crkve, što bi bilo za poticaj crkve, za dobrobit crkve, da se javite da možemo složiti i da vidimo kako nas Gospod vodi. Mislim da će to biti jedan radosan događaj i ja vas srdačno u ime sestara pozivam, ne samo sestre, nego i braću, da dođete, da se zajedno radujemo. Mislimo da će sestre danas divne riječi ohrabrenja dijeliti sa nama. Pa evo, dobro ste došli na večernje bogoslužje, a za ovo vas molim danas, onda poslije bogoslužja, da se javite. Neka vas sve Bog obilato blagoslovi. Dobro jutro, draga braćo i sestre. Lijepo je biti sa vama, lijepo je biti u Božjem domu. Lijepo je vidjeti da godine prolaze i da smo mi sve bliže nebu. Samo ono što je malo žalosnije je da nismo mlađi kad te godine prolaze, nego smo malo stariji, ali hvala Bogu za njegovu milost. Pa evo, mi smo sada imali ovdje neki službeni sastanaka i bilo mi je drago da smo u petak mogli biti sa vama na molitvi. I ostala braća i sestre, braća zapravo, su na drugim mjestima. Brat Laslo iz Šibenika je u Našicama, brat Vedran Đulabić je u Belom Manastiru, a Daniel je, što je logično, u Belišću, jer on je iz Belišća. Nekako bi bilo i logično da sam ja u Orahovici, pošto sam ja iz tog kraja, ali evo, tako je ispalo i hvala Bogu da možemo mi danas kao braća i sestre biti zajedno. Danas je već 1. veljače, godina se ova nova zahuktala, vjerujem da vam je dobro počela, vjerujem da ste već donijeli mnoge odluke za svoj život, kako u ovoj godini, kako napredovati duhovno, to bi bila najvažnija odluka, ali isto tako, budući su vremena teška, onda donosimo gotovo svaki dan odluke ponekad i kako da preživimo, jer vremena su zaista za mnoge ljude, a i mi smo dio tog čovečanstva u našoj zemlji, vremena nisu tako laka. Ja mislim danas, pripomoći ću vam kroz ono što ću propovijedat, da donesete još jednu novu odluku, a to će biti jedna odluka da se nikad ne predate, nego da se borite. Mi danas nismo pjevali kršćanski vojnici, napred svi u boj, to smo pjevali nekad kad smo bili mlađi, sjećam se čak i na ovom mjestu i na drugim mjestima, ali odluka, vjerujem da Bog poštuje naše odluke i da nam daje snagu da ih možemo održati, odluka da se borimo, jer smo pozvani u duhovnu borbu. Ja ću pročitati, koristit ćemo nekoliko dijelova Svetog pisma, ali za početak ću vam pročitati iz 2. Korinčanima, iz 2. poglavlja. 2.
Druga Korinćanima, drugo poglavlje, 14. do 17. stih. Pa ako vam nije teško, još jednom ustat, molim vas, i ako imate Biblije, otvorite, da možemo to zajedno pročitati. Znači, Druga Korinćanima, drugo poglavlje, od 14. stiha dalje. Hvala Bogu, koji nas uvijek u Kristu vodi u pobjedonosnom slavlju i koji po nama širi na svakomu mjestu miris svoj spoznaje. Mi smo Bogu ugodan Kristov miris, među onima koji se spasavaju i među onima koji propadaju. Jednima miris što od smrti vodi u smrt, a drugima miris što od života vodi u život. A tko je za ovo sve sposoban? Gospode, ja molim Tvoju pomoć danas, molim Duše Sveti da Ti vodiš i riječi i prave ideje i da donosiš promjene koje su potrebne. I molim Te u ovome danu, neka Tvoja riječ bude kao mač, kao oganj, kao malj. Neka makne svaki strah, svaku nevjeru i svako neznanje od Tvog naroda i neka donese Božju vrstu znanja. Blagoslovi nas sve zajedno kao braću i sestre i pouči nas kroz Tvoju riječ. U Isusovo moćno ime Te molim. Amen. Izvolite sjesti. Zanimljivo je da ovdje kaže Pavao zahvaljuje Bogu i kaže da nas Bog uvijek vodi u pobjedonosnom slavlju. Da li ste vi nekad vidjeli procesiju? Ja ne znam koja je prava hrvatska riječ za procesiju. Procesija. Nisam uspio naći. Ne sviđa mi se iskreno ta riječ, zapravo sadržaj što stoji iza toga. Procesija mi baš to ne izgleda. Ali u stvarnosti, mi kao vjernici smo stalno u procesiji. Ovdje kaže da smo u triumfalnoj povorci, u triumfalnoj procesiji, u kojoj bi trebali stalno, uvijek, proglašavati pobjedu Isusa Krista. Zamislite to. Kao nekada što je bio March for Jesus, marš za Isusa, i to u nekim gradovima se održava, gdje prolaze vjernici kroz grad, proklamiraju Isusovu pobjedu, čitaju naglas Bibliju, pjevaju i slave Boga. I zamislite, to bi trebao biti naš život. Takav bi trebao biti naš život. Hvala Bogu, Pavao zahvaljuje, koji nas uvijek u Kristu vodi u pobjedonosnom slavlju i koji po nama širi na svakomu mjestu miris svoje spoznaje. Mi smo ta Kristova aroma, to društvo Božje, kojima On daje uvijek svoju pobjedu. I znate što? Ne samo to. Biblija opet na drugom mjestu, isti taj Pavao, koji govori dosta o pobjedi, on kaže, govori o nevoljama, progonstvima, o maču, golotinji, gladi, i onda kaže, ali unatoč toga svega, mi sjajno pobjeđujemo po onome koji nas je ljubio. Unatoč svih tih nevolja koje dolaze na nas, još uvijek mi sjajno pobjeđujemo po onome koji nas je ljubio. U jednom drugom prijevodu kaže ovaj Rimljanima 8.37, kaže, mi smo više nego pobjednici po Isusu Kristu koji nam je snagu dao ili koji nam snagu daje. Šta znači biti više nego pobjednik? Ako ja nekoga pobjedim, onda sam ja pobjednik. Ali ako neko drugi u moje ime pobjedi i kaže, Milane, to je i tvoja pobjeda, onda sam ja više nego pobjednik, jer on je pobjedio umjesto mene. A taj je Isus. On je pobjedio umjesto nas. I mi smo sada više nego pobjednici. I mi smo u toj povorci gdje non stop proglašujemo pobjedu Isusa Krista, Sina Božjeg. O tome želim da nekoliko riječi kažem danas, da vas ohrabrim, to je ono što je moj cilj, a vjerujem i Božji, da vas ohrabri da budete Božji borci, da ustrajete i da se nikada ne pokolebate, da se nikada ne predate. Meni je ovih dana baš negdje, čini mi se 24. siječnja, bilo 34 godine
kršćanskog života. 34 ili 34. tako nekako. 1982. godine. I još uvijek postoji ta svježina i milost Božja i želja da nikada ne odustanem, nego da idem sa Bogom. Kroz ove sve godine, kao što i vi znate koji ste duže vremena u vjeri, mnoge nevolje čovjek doživi. U Bibliji piše mnoge nevolje ima pravednik, ali znate šta još piše? Ali ga Gospodin izbavlja iz svake od tih nevolja. Hvala Bogu! I On će nas i izbaviti iz svih onih nevolja koje mogu biti pred našim životima. Našim činom obraćenja, našim činom krštenja, naročito krštenja, kad smo vodeno kršteni, mi smo regrutirani u Božju vojsku, znate. I tu nema pacifizma. Mi ne možemo reći, e pa sad ja se neću boriti, pa ja sam po svom uvjerenju pacifista, ja se ne bi borio, pa ja bi bio miroljubiv. Ne. Stvarno kršćanstvo, oni koji su nanovo rođeni, oni znaju da postoji neprijatelj, oni znaju da postoji Sotona, da postoji vrag koji nas ne voli. I u stvarnosti razmišljamo o ovome. Znate što? Ništa na ovome svijetu, uključujući moje tijelo, uključujući cijeli svijet, uključujući vraga i njegove demone, ništa na ovom svijetu ne ide meni u prilog. Dapače, većina toga je protiv mene, protiv nas, protiv vjernika. Protiv nas. I zato se mi moramo boriti. Ali mi u toj borbi nikada i nikada nismo bili sami, a nećemo ni biti sami. Biblija kaže da mi imamo najvećeg vođu, znate, to je bitno. Pogledajte u Hebrejima poslanici, Hebrejima 2. Hebrejima 2, 10. stih. U istinu je dolikovalo onomu radi koga je i od koga je sve, kad je htio privesti k slavi mnoge sinove, da patnjama učini savršenim vođu njihova spasenja. Hvala Bogu. Znate što, kad vi znate da vi imate takvog vođu kojega ne može nikada i niko pobijediti, onda ćete se vi boriti. Onda ćete vi stajati čvrsto. Kad je Bog rekao Mojsiju, ispred njega crveno more, iza njega najjača vojska onog vremena, šta mu je Bog rekao? Mojsije, stoj, stani i gledaj, jer ja ću se boriti za vas. Hvala Bogu. Znate što, ja kad to svake godine ponovo počinjem Bibliju od početka, nekad, prošle godine, nažalost, nisam uspio do kraja pročitati, ali nisam se obeshrabrio, nego uvijek, svake godine, probam barem jednom godišnje da sve pročitam, a ono u međuvremenu što pročitam i proučavam, to je kao ekstra plus. Ali želim pročitati od početka do kraja. I onda, kad čitam te stihove ponovo, to je uvijek tako jedna živa riječ koja mi daje hrabrost, koja mi daje vjeru. Kad Bog kaže njemu, neprijatelje koje sada vidiš, nikada više nećeš vidjeti. Probajte zamisliti malo o svom životu. Ljude ili organizacije koji su nekada bili protiv vas, koji su vas napadali. I ja si mislim, ne znam jesam vam to pričao, možda jesam, ja sam imao neprijatelje, mi smo imali neprijatelje u našem dvorištu, imali smo ljude, njih 50-ak koji su bili bočarski klub, koji su imali svoje tamo, svoj kafić, napijali se do 2-3 sata u noći, izvodili, pretili da će mene ubiti, sve to skupa. I znate što, ali njih više nema. Njih više nema. Neprijatelja više nema. Došao je jedan dan, ima već tome 12 godina, jedno 5 godina je bila borba sa njima, jedan dan je došao, došao je sud, došla je policija i njih je jednostavno izbacila van i nikada ih više nema. Nisu bili potopljeni na morskoj obali, niti u moru, ali njih više nema. I danas kad mene vide zaobilaze me, jednostavno mi se boje. A ne znam zašto bi se bojali, nisam ja nekakav tako strašan. Ali hoću reći, Bog se bori za nas. Bog se bori za nas.
Meni su ljudi rekli, ma nemoj se s njima boriti, pa ti si sam, njih je 50. Ja sam rekao, ja imam zastupnika koji me non stop zastupa, a imam jednoga, imali smo jednu sestru odvjetnicu koja nas je zastupala povremeno kada je bilo trebalo ići na sud. Hvala Bogu, znao sam da je stvar pravedna pred Bogom i da je pravedna pred zemljom, pred hrvatskim zakonima. Ali hoću reći ovo, braćo i sestre, njih više nema. Neprijatelja više nema. Ja sam još uvijek živ, još uvijek se uzdam u Boga, još uvijek idem sa njim, još uvijek se želim boriti Božjom snagom i on mi daje snagu. Zašto? Zato što se vođa zove Isus, a on je najveći vođa, slava pripada njegovom imenu. I on je vaš vođa također, ne samo moj, on je naš vođa. I postoji čak ona jedna pjesma, Isus je naš vođa, rad ga slijedimo, je li tako? I to je istina. Dakle, mi u našoj borbi imamo najvećeg vođu. Znate šta mi još imamo? Mi imamo najbolje oružje. Najbolje oružje. Budući da je duhovna borba, onda je i duhovno naoružanje. Pavao kaže, jer vaše oružje nije tjelesno, ali ono je božanski jako za rušenje svih utvrda. Danas postoje mnogi problemi u ljudskim glavama, i nema te psihijatrije ili psihologije, ja govorim iz iskustva, jer radim na tome sa takvim vrstom ljudi, kojima oni mogu pomoći. Psihijatri i psiholozi ne pomažu u mnogim, oni daju tablete i tako dalje. Ali u ime Isusa Krista, kad mi molimo, Bog može osloboditi ljude i od psihičkih bolesti, i od fizičkih bolesti, i od svakakih drugih bolesti. I mi imamo najbolje oružje za rušenje svih utvrda. Mi obaramo mudrovanja i svaku oholost koja se diže iznad priznanja Boga. Zašto? Zato što nam je naš vođa rekao, gledao sam Sotonu gdje pade s neba kao munja, eto dao sam vama vlast, da bez pogibli gazite zmije i štipavce i moć nad svakom neprijateljskom silom i sigurno vam ništa neće nauditi. Činjenica da nam neće ništa nauditi je to da smo mi danas živi i zdravi, ja još uvijek, ja i vi tu, i da nam ne može ništa nauditi. Jer imamo vođu. Imamo najbolje oružje. Ali znate šta je sa oružjem? Mi moramo to oružje uzeti. Vi neki od vas koji ste bili u domovinskom ratu ili možda u drugom svjetskom ratu ili možda nekoj čak u prvom svjetskom ratu, vi znate da kad si vojnik da ti moraš uzeti oružje. Ako se ti hoćeš boriti, neprijatelj ima oružje, moraš i ti imati oružje. Mi smo u duhovnoj borbi. Naše oružje je božanski jako. I Pavao kaže, uzmite i na sebe stavite svaki dan opasač istine, oklop pravednosti, spremnost, čizme, evanđelja, kako ih već kažemo. Uzmite veliki štit vjeru, njime ćete ugasiti sve goruće strele zloga. Uzmite kacigu spasenja, uzmite mač Svetog Duha, uzmite Božju riječ i onda se borite. I onda kaže, svako vrstno prošto mi molitvo. Zato mi molimo, zato je meni bilo drago da smo mi u petak molili za Hrvatsku, jer ja vjerujem da je to Bogu ugodno i da Bog kroz naše molitve šalje rješenja u različite krajeve, u različite gradove, u različite živote, u različiti ljudi, obitelji i kako već mi molimo. Bog na takav način pruže svoju ruku. Mi imamo to sve oružje i mi moramo to sve skupa oružje uzeti. Kako mi koristimo svoje oružje? Mi to koristimo kroz svoje riječi. Kad govorimo ljudima, kad govorimo Bogu, a također kad se odupiremo Sotoni čvrsti u vjeri i kad njemu govorimo gdje je njegov kraj, gdje je njegova propast, da je on laže i otac laži, da je ubojica od početka, a mi se uzdamo onoga koji je život od početka, koji se zove Isus. To je borba, ali mi ne možemo to izbjeći, mi ne možemo pobjeći. Mi stojimo, uzmemo sve Božje oružje, borimo se, odupiremo se đavlu čvrsti u vjeri. I znate šta je još važno? Ovo nemojte nikad zaboraviti, ako sve drugo zaboravite. Mi se ne borimo jedan protiv drugoga. Naš neprijatelj je Sotona i njegova vojska. Mi se ne borimo jedan protiv drugoga. Najveća ludost koju ljudi rade kao vjernici, da se međusobno glođu. I onda Pavao kaže, nemojte se istrijebiti ako se međusobno glodite. Naša borba je duhovna borba. Nije protiv jedan protiv druga, nije protiv braće i sestara, nije protiv ljudi uopće. Naša borba je protiv đavla,
koji donosi različite optužbe, različite stvari, i onda ako smo mi, možemo biti mamac sotonski, onda mi to upotrijebimo. Mi se borimo protiv neprijatelja, protiv đavla, protiv njegovih laži, njegovih zabluda, a ne jedni protiv drugih. I važno je još to, kad mi molimo i kad se borimo, da se borimo zajedno. Znate što još? U ovom duhovnom naoružanju sve to oružje je dovoljno, ali nema nikakva zaštita za leđa. Znate. Rimski legionari su bili zajedno u jednom redu, po trojica, po četvorica, i oni su štitili jedan drugom leđa. Znate, mi moramo štititi. Imamo onu konferenciju čuvar brata svoga. Ako je to samo ime, onda to nije ništa. Mi moramo štititi braću, moramo štititi jedan drugoga, moramo pomoći jedan drugoga. Kad vidimo da je neko posrnuo, da je neko u problemima, onda ako je Kristovo srce u nama, onda u nama je normalno, pa ja želim tome bratu ili toj sestri pomoći, ja mu želim zaštititi leđa, ja ga želim sačuvati. To ponekad znači ja ga želim opomenuti da to što radi nije najbolje. Ja želim čuvati njegova leđa. Ja mu ne želim nabiti još ja nož u leđa. Je li tako? Mi želimo zaštititi. Probajte, ako uzmete sve ovo naoružanje iz Efežanima 6, nema ništa za leđa. I zato smo mi pozvani da mi zaštitimo jedan drugome leđa. Tako su legionari radili, čitao sam baš o tome. Kako su oni znali, ako jedan padne, drugi se ustaje i on štiti jedan drugome leđa. Nikako ne nabija leđa, nož u tuđa leđa. Dakle, imamo najboljeg vođu, imamo najbolju naoružanje. Znate što još mi imamo? Mi imamo i najveću nagradu za svoj trud. Nagrada koju mi imamo je veća od svakog truda koji mi na ovoj zemlji učinimo. Hvala Bogu! Jer se radujete zbog nagrade? Ja se radujem. Hvala Bogu za nagradu. U Bibliji piše da nas je On, Gospodin, milošću svojom spasio, to nismo mogli zaraditi. Ali da će nagrada slijediti po čemu? Po onome što smo mi radili, kako smo se borili, kako smo kuću kučili na ovoj zemlji. Prema tome će biti nagrada. Sjećate se šta je već Bog na početku rekao Abrahamu. Abrahame, tvoja nagrada će biti kakva? Velika nagrada. Hvala Bogu. Hvala Bogu za nagradu. Pogledajte u 2. Korinčanima u 4. poglavlju, tamo se govori baš o našoj nagradi. Druga Korinčanima 4. poglavlje. Sedamnaesti stih. Uistinu, naša nam sadašnja, ali kratkotrajna i mala nevolja, donosi izvanredno veliku i vječnu slavu. Nama, koji ne smjeramo na vidljivo, nego na nevidljivo, jer je vidljivo prolazno, a nevidljivo je vječno. Dakle, zamislite, imamo najveću nagradu, imamo najvećeg vođu, imamo najbolje oružje. I znate šta mi još imamo? Što je potrebno vojnicima još, kad su u vojsci? Što je još potrebno? Da li im je potrebna hrana? Mi imamo najbolju hranu, imamo najbolje piće. Evo danas smo uzeli, Isus je rekao, moje tijelo je najbolja hrana, moja krv je najbolje piće. Imamo riječ živoga Boga. Nekad je čovjek umoran i onda počne čitati psalme i kaže: hvala ti Bože, tvoja riječ je živa, djelotvorna, oštrija od dvosjeklog mača. I ta riječ onda nama daje novu snagu, novu hrabrost. Mi imamo tu hranu, najbolju hranu. Kristova vojska ima najbolju, najjaču i najčvrstiju hranu. Hvala Bogu, ali mi tu hranu moramo uzeti. Mi tu riječ moramo čitati, moramo je proučavati. Mi moramo biti dio crkve, izmireni sa braćom da bi uzeli od kruha i od vina. Ako se hranimo, onda ćemo biti također i duhovno jaki. I to još nije kraj.
U Bibliji piše da mi imamo i najbolju pobjedu također. Na kraju prve poslanice Korinćanima, Pavao kaže, ali hvala Bogu koji nam daje pobjedu po našem gospodinu Isusu Kristu. Mi imamo najbolju pobjedu, jer On je pobjedio za nas i On nas ne ostavlja same u borbi, nego nam pomaže, daje nam snagu, naš vođa, hrani nas, jača nas, hrabri nas da ustrajemo u toj borbi. U Bibliji piše, ako pravednik i do 7 puta posrne, što će biti? Bog će ga podići. Bog će ga podići, daće mu novu snagu. Svaki dan je nova Božja milost. Svakog jutra je nova, jutra je nova. I mi to pjevamo. Također u psalmu vrlo jasno kaže, naveče dolaze suze, ali ujutro dolazi radost. Joy in the morning, postoje ona jedna pjesma. Radost dolazi ujutro. Zbog toga nije pametno, nije preporučljivo nikada odustati od ovog kršćanskog života. Nikada odustati od borbe. Jer pobjeda je već unaprijed izvojevana. I mi u toj povorci proglašujemo njegovu pobjedu. Pjevamo, slavimo, kličemo, radujemo se. I kažemo, ovo je Isusova pobjeda. I onda se nekad dogodi, meni se dogodilo prošli tjedan da sam jedno tjedan dana bio u gripi. Ne volim biti bolestan, ne voli niko biti bolestan. Tako me slabost uhvatila, temperatura. Onda čovjeku baš nije do neke pobjede, jel da? Ali bez obzira na to, Bog daje milost da prođemo i kroz takva vremena. Kad je čovjek bolestan, kad ima neki veći ili manji nevolja, Bog daje milost, posebnu milost. Čak i ako prođemo dolinu sjena smrtnoga, kaže, čak i onda će nam dati dovoljno milosti. Da se ne moramo bojati zla, nego će On biti sa nama, njegov štap i palica njegova, bit će naša utjeha. Hvala Bogu, imamo dovoljno razloga. Vidite, mi imamo samo dvije mogućnosti. Mi imamo mogućnost da se borimo i pobjeđujemo, ali postoji mogućnost i da budemo pobjeđeni također. To sada ovisi o nama, što mi biramo u svom životu. Zašto smo se odlučili u konačnici i u ovoj 2015. godini? Mi ne znamo koliko ćemo još imati godina. Ja sam rekao kod nas na početku nove godine, nisam to mislio, ali vjerujem, Duh Boži mi je na neki način pomogao da to kažem. Rekao sam, braćo, što mislite ako je nekom ova zadnja godina? Onda su neki rekli, pa što nas plašiš? Ja kažem, ali što mislite? Ako je nekome od vas ili meni ovo zadnja godina, pametno je to pametno iskoristiti, jel da? Služit Bogu svim srcem u ovoj godini, jel da? Borit se u dobroj borbi vjere u ovoj godini. Jer znate zašto? Nemojte očekivati da će ona sljedeća 2016. biti bolja godina za nas. Za nas je svaka godina bolja, svaka godina je dobra. Što se tiče duhovne borbe i pobjede, svaka godina je za nas dobra. Kad smo mi u toj njegovoj Kristovoj vojsci, On je kao naš glavni general ili naš glavni vođa uvijek sa nama. Oružje nam je uvijek dostupno, hrana nam je, logistika nam je sva dostupna da se borimo i da pobjeđujemo. Ali onda smo pročitali tamo gdje kaže da onima koji ne smjeraju na vidljivo nego na nevidljivo, jer je vidljivo prolazno, a nevidljivo je vječno. Onima koji se bore u duhovnoj borbi, jer naša borba je duhovna borba. Kad uzmemo put križa, kad uzmemo vjeru, kad krenemo u vjeri sa Bogom, onda je to uvijek put borbe. Isus je prošao, mi kažemo kalvariju, prošao je borbu na ovoj zemlji i mi njegovi sljedbenici nećemo ništa bolje proći. Zato postoje, ne samo neki ljudi misle kad je to borba da te neko premlati. Ne, to znači biti duhovna borba, da te đavo napada, pa ti dolaze sumnje, pa ti dolaze nevolje. Jel da? Ili to znači također da si duševno opterećen,
da te ljudi napuste, da te prijatelji napuste. I onda kažeš, Isuse, pa znam da ti to razumiješ, jesu također i tebe napustili, jel da? Znači, to je borba. Mi se borimo protiv vlastitog tijela, protiv požude tijela koje su u našim udovima. Borimo se protiv svijeta, znate. Čitav svijet ima takav sistem razrađen koji je uglavnom protiv vjernika, protiv nas. I borimo se protiv đavola za kojega znamo da je 100% protiv nas. I onda Biblija vrlo jasno kaže nemojte ljubiti svijeta ni onoga što je u svijetu, jel da? Požuda tijela, požuda očiju, oholost zbog imetka. Odbacite to. Nemojmo si graditi kraljevstvo na ovoj zemlji, jer Biblija kaže naša domovina je u nebu. Naša krajnja destinacija je nebo. Nije zemlja, čak nije ni naša hrvatska domovina za koju su se mnogi borili i još uvijek se neki bore. To nije naša krajnja destinacija. Naša krajnja destinacija je nebo. Odakle i spasitelja i gospodina Isusa Krista i očekujemo. Dok se mi borimo protiv grijeha, protiv tijela, protiv svijeta, protiv đavla, Biblija kaže da grijeh moramo usmrtiti, maknuti ga od našeg života. I to je uvijek borba. Đavla moramo pobijediti. Kako ga Isus pobijedio? I na kraju otkrivenju kaže i mi ga pobjeđujemo krvlju Kristovom riječima svoga svjedočanstva. A riječi su između ostalog i to kad smo mi u toj pobjedonosnoj povorci i slavimo ga i proglašemo njegu pobjedu. I kažemo Isus je nadvladao đavla i pakao i grob i smrt. Isus je taj alfa i omega, on ima zadnju riječ. I znate što? Đavo ne voli to čuti. I mnogi ljudi koji su nevjernici ne vole to čuti. Ali to je naš posao. Mi to proglašujemo da duhovni svijet zna da je Isus Krist alfa i omega. On je sve započeo, po njemu je sve stvoreno, za njega je sve stvoreno i on ima i zadnju riječ. Slava njegovom imenu. A mi smo u toj povorci gdje proslavljamo njegovo ime i proklamiramo njegovu pobjedu svaki dan. Znate što je još važno? Što sam stariji, sve više uviđam koliko je važna Isusova krv za nas. Krv jagnjeta Božjeg Isusa Krista. Oni Izraelci su u ono vrijeme kod izlaska iz Egipta morali uzeti Isopovu grančicu i krvlju namazat, krvlju janjeta namazat dovratnike i oba nadvratnika. Ja i vi danas svojim riječima premazujemo krvlju Kristovom svoj život, svoj obitelj, svoj dom. Krv Isusa Krista je moja zaštita. To je važno, znate. Mi nismo neka krvava religija, ali krv Isusa Krista je važna za nas, da i mi proklamiramo i da doživljavamo pobjedu. Oni su ga pobjedili krvlju Kristovom. I ja i vi pobjeđujemo đavla krvlju Kristovom. Riječima svoga svjedočanstva za ono što je Isus i njegova krv učinila za nas. On je se svojom krvlju spasio, otkupio, platio potpunu cijenu. Krv Isusa Krista je važna za nas. Važna za nas. I zato mi proklamiramo. Kad vidite da vam je neki nemir u vašem životu ili u vašem domu, onda prizovite krv jagnjeta Božjeg Isusa Krista. Ako treba, on vas krv vas može očistiti. Može vam dati mir i može vam dati pobjedu. Krv Isusa Krista, Sina Božjeg. Kako je, na primjer, Mojsije nadvladao? Kako je on pobjedio? Pogledat ćemo sad samo kratko nekoliko ljudi da vidite kako su oni pobjedili u duhovnoj borbi. Biblija kaže za Mojsija u 11. poglavlju Hebrejima poslanice, kaže, vjerom Mojsije kad odraste, odbi da ga nazivaju sinom Faraonove kćeri. Radije je odabrao da bude zlostavljan zajedno s Božjim narodom, nego da ima časovito grešno uživanje. Sramotu Kristovu smatrao je većim bogatstvom od egipatskog blaga, jer je gledao na obećanu nagradu. Vjerom je ostavio Egipat, ne bojeći se kraljeve srdžbe, ostade naime postojan, kao da promatra nevidljivoga. Kako je on pobjedio? On je već od početka imao taj stav. Ja ne želim biti sin Faraonove kćeri. Ja ne želim uživati u Egiptu. On je od početka znao šta je u njegovom srcu.
Ja i vi živimo također u svijetu, u Egiptu, ali Biblija kaže da ne budemo dio toga svijeta. Da ne gradimo svoj život oko toga. Jer ako gradimo, znate šta će onda biti? Onda će nam biti kao Lotovoj ženi jako teško kad budemo trebali napustiti taj svijet. A mi bi trebali trčati u susret Gospodinu ili u susret smrti ako dođe, prije nego on dođe, ako trebamo umrijeti na ovoj zemlji. Da nam ništa na ovoj zemlji ne bude teško napustiti. Mojsije je odlučio, radije je odabrao da bude zlostavljan zajedno s Božjim narodom, nego da ima časovito grešno življenje. U kojem se društvu vi bolje osjećate? Ili sa braćom i sestrama, ili sa grešnim prijateljima? To je pitanje isto. Koga ste vi radije odabrali? Ja sam za svoj život odabrao da radije budem sa crkvom Kristovom. Gdje god bila? Gdje god, mi smo svagdje isti. U Japanu su braća kao i mi. Svi smo mi tu isti. Iste pjesme, isto slavljenje, ista pobjeda. Krv Isusa Krista ima snagu i tamo i ovdje. Svagdje isto. Mojsije je rekao, neću časovito ili trenutno uživanje u Egiptu. On je izabrao i mi moramo zato izabirati, znate. Izabirati. Što je naš život? Oko čega mi gradimo svoj život i što želimo? Kako je Daniel i ova trojica mladića, kako su oni nadvladali strahove? Kako? Oni su imali odluku. Ova trojica mladića su rekli, o kralju, Bog nas može izbaviti, kralju, ali ako nas čas čak ni ne izbavi, ali znaj kralju, mi se nećemo pokloniti. Mi se nećemo pokloniti. Ne, problema. Ja vjerujem onda Isus sa neba rekao, ovo su moji dečki, ovo su moji, kao što piše za Joba, da je bio neporočan u svojoj generaciji. To su moji ljudi. Znate, nemoguće bi bilo da i Bog ne bi izbavio. Nemoguće je da neće mene i vas izbaviti ako stojimo za Isusa. Nemoguće je to. Šta god se dogodilo, kad mi kažemo, ali znaj, ja sam za Isusa. Ali znaj, bez obzira koliko me to koštalo, ja pripadam kralju kraljeva, ja pripadam Isusu, sinu Božjem. I onda se on raduje. On se radovao kad je čuo Mojsija, kad je čuo Pavla i Silu kako u pola noći slave u zatvoru. On je rekao, o, moram ja njih malo posjetiti. Znate, isti Bog, Isus Krist je isti jučer, danas i za uvijek. Isti je Bog i naš. Kad mi se odlučujemo za njega, kad se ne stidimo njegovog imena, budite sigurni, nemate nevolje iz koje nas on ne može i ne želi izbaviti. Slava njegovom imenu. Vidite, naša molitva je naš život. Naša molitva je naš duhovni život. Ako mi molimo, mi duhovno živimo. Ako mi ne molimo, mi smo na duhovnom bankrotu. Zato, zbog toga je Daniel rekao, zapravo nije ništa rekao, nego je nastavio po svome. On je svaki dan po tri puta se klanjao i molio i slavio Boga. Kad je dobio zabranu da to više ne čini, on je nastavio isto kao i prije. Zašto? Jer je to bio njegov život. On nije mogao, on je znao da je mrtav. Ako prestane sa molitvom, sa zajedništvom sa Bogom, on je mrtav. A vidite, e sada pogledajte na ovo. Isti Sotona ili Faraon, koji je pokušao njega zaustaviti na molitvi sa svojim ljudima, isti taj pokušava i mene i vas maknit od izvora života, od molitve, od Božje riječi. Na drugačije načine. Meni i vama teško da će neko službeno zabraniti nekim dekretom pa reći, e, sada u gornjem gradu ili u donjem gradu ne smi se više prizivati Isusovo ime i moliti. Sumnjam da će to biti. Ali neprijatelj će naći različiti drugi načina da vas odvoji od života. Da kaže, pa sad nemaš stić, pa sad nemaš vremena, pa ovo, pa ono. Ali molitva je naš duhovni život. Ili živimo, ili smo na putu u propast. Slava imenu Isusa Krista, njegova volja je da živimo. Sjećate se onog jednog mladića za kojim je Isus žalio. Kad mu Isus rekao, trebaš ostaviti svoje bogatstvo i onda me slijedi. Ali taj mladić očito nije pobjedio, jel da? On nije bio spreman kao Mojsije.
da ostavi sve. Isus je bio žalostan, kaže, žalostno ga je pogledao, zavolio ga je, ali mladić je otišao svojim putem. Jedan drugi mladić koji se zvao Matej Carinik, kad Isus njega pozvao, šta je on učinio? Sve je ostavio. Ostavio sve i slijedio njega. Vidite. To je onda pobjeda. To je onda pobjeda. Kad ja i vi sve ostavimo, pa krenemo za Bogom, kad tražimo najprije Božje kraljevstvo i njegovu pravednost, onda će nam on sve ostale stvari potrebne dati za naš život. Znate, naše potrebe su manje nego naše želje. Znate, mi imamo puno želja, i ja isto, svi mi imamo svoje želje. Ali u stvarnosti čovjek može vrlo skromno živjeti na ovoj zemlji. I sad kad je ovo teško vrijeme, znate kako mi učimo se skromno živjeti. I to jako dobro funkcionira. I kažemo, hvala ti Bože da sam došao i do ovog dana, da sam ovo naučio, nisam to baš razumio, ali evo sada pomalo, pomalo ja to razumijem. Čovjeku je potrebno malo da on bude sretan. Čovjeku je potrebno malo. Ako imamo Isusa, to nam je dovoljno. To nam je najvažnije. Koji je naš vođa i koji nas vodi u toj borbi. Kako su Petar i Ivan nadvladali strah? Dva puta su veliki svećenici došli i rekli im, nemojte više govoriti o tom imenu. Šta su oni rekli? Gospodo, mi ne možemo drugačije. Mi ne možemo drugačije. Mi smo njega vidjeli. Ne možemo osim onoga što smo vidjeli i čuli. I još kažem, da li je pošteno, pravedno, da se mi više pokoravamo vama, ili da se pokoravamo Bogu. Naravno, oni su odlučili da se pokore Bogu. I više nije bilo problema. Oni su donijeli te odluke i većina apostola, to nam je poznato, završili su smrću radi Isusovog imena. Hvala Bogu! Ne vjerujem da će neko od nas završiti smrću, ali kad donosimo takve odluke, onda nam ništa više nije teško. Mojsiju ništa nije bilo teško kad je on donio odluku da ne želi dio tog Egipta, nego da želi dio da trpi zajedno sa Božjim narodom. I mi te odluke donosimo svaki dan i ova godina je pred nama kad bi trebali donijeti. Kako je Pavao, on mi je posljednji na listi, kako je on? On koji je bio vrlo cijenjen čovjek, znate, on je bio vrlo cijenjen čovjek. Rabi, njemu su ljubili ruke tamo. On je bio rabin. Cijenili su ga. Kako je on sada nadvladao strah da odjednom taj Isus koga je progonio, da jednom kaže, to je taj. To je taj Mesija. To je taj Mesija. To je taj Mesija. Da li je njemu bilo lako izabrati ovu vrstu života? Umjesto one udobne vrste života, gdje bi mu se svi klanjali, gdje bi imao lijepu svoju školicu, gdje bi on lijepo održavao predavanja, bio bi cijenjen u društvu, veliki svećenici bi mu pljeskali, rekli bi ovo je naš Pavao, ali da li, šta bi Isus rekao? Jel da? Kad ga Isus susreo, sve se promijenilo, ali Pavao je morao donijeti odluke i kaže, vrlo brzo je donio odluke, već u Jeruzalemu on je počeo propovijedati toga koji ga je prije progonio. Počeo je propovijedati Isusa Krista, Sina Božjeg. I nadvladao je svaki strah. I zato je mogao podnijeti tolike kušnje i nevolje i progonstva, zato što je od početka imao taj stav. Ja znam kome služim, ja znam kome je pozvao. Imao je tu borbenost, duhovnu borbenost. I na kraju, hvala Bogu, nadvladao je sa Bogom. U Bibliji piše, ako živimo njemu, pripadamo. Ako umiremo, opet. Ako živimo njemu, živimo. Ako umiremo, njemu pripadamo. To je isto važilo za Pavla, isto tako važi i za nas. Pogledajmo još u 1. Ivanovoj poslanici. 1. Ivanovo 5. poglavlje. Tko god vjeruje da je Isus Krist rođen je od Boga, tko god ljubi roditelja, ljubi od njega rođenoga. Po tome znamo da ljubimo djecu Božiju kada god ljubimo Boga i vršimo njegove zapovjedi. Jer u ovome stoji ljubav prema Bogu, da vršimo njegove zapovjedi, a njegove zapovjedi nisu teške. Jer sve što je rođeno od Boga, pobjeđuje svijet. A ovo je sredstvo naše pobjede koje pobjeđuje svijet, naša vjera. Tko je pobjednik svijeta ako nije onaj koji vjeruje da je Isus
Sin Boži. Da li vjerujemo da je Isus Sin Boži? Slava njegovom imenu. On je Bog sam, Sin Boga živoga. Pred njim se klanja nebo i zemlja. Pred njim se klanjamo mi. Danas smo pjevali baš lijepe pjesme. Sviđaju mi se te kristološke pjesme koje smo pjevali. Premda ne znam ja baš sve. Ali vjerujem da je Isusu bilo ugodno sa nama, znate. Tamo gdje veličamo njega, gdje vjerujemo njega, gdje ga štujemo, gdje ga slavimo, gdje mu predajemo svoj život, donosimo odluke za njega. Vjerujem da je njemu ugodno, jer mi smo njegova crkva. Mi pripadamo njemu, a on pripada nama. On je taj nas ljubljeni, a i mi smo njegovi ljubljeni također. I on nas zove u borbu. I ne ostavlja nas same, znate. Sjećate se da je pretprošle godine onaj jedan veliki kruzer u Italiji se potopio. I sjećate se, njihov kapetan, kaže se da nije ni noge smočio. On je zbrisao. On je pobjegao, među prvima je pobjegao. Jadan čovjek. Sramota za svoju obitelj, sramota za svoju naciju. Njegov posao je kapetan, ostaje do kraja. A mi imamo kapetana, imamo vođu koji ostaje za uvijek, slava njegovom imenu. I on nama pomaže, on nas jača, on nam daje snagu, on nam daje mudrost, on nam daje sve, imamo najbolje oružje, on nas hrani, imamo najbolju hranu, imamo najbolju pobjedu, imamo također i najbolju nagradu. Hvala Bogu. Svi ovi ljudi koje sam spomenuo, i Danijela, i ovu trojicu, Šadrak, Mešak i Abednego, i Matej, i Petar i Ivan, i Mojsije, i Savao, Krist ih nikada nije ostavio. Budite onda sigurni, neće nikada ostaviti ni mene ni vas. On je rekao da će biti s nama u sve vrijeme do svršetka vijeka. On je rekao da on ima, da je njemu dana sva vlast na nebu i na zemlji. Sva vlast. Mi služimo takvom Bogu koji ima svu vlast, ne samo djelomičnu ili neku lokalnu vlast. On ima svu vlast na nebu i na zemlji. I kad on kaže ne boj se, ja sam s tobom, onda vjeruj to. On je tu, on pomaže. Bio je sa Danijelom u Lavovskoj jami, bio je sa Pavlom i Silom u zatvoru, bio je sa onom trojicom u ognjenoj peći i bit će sa nama u svakoj nevolji. I izbavit će nas iz svake nevolje. Podiže u nama tu svetu borbenost, da se borimo također za svoju zemlju, da molimo za ovaj naš narod, da im Bog otvori oči, da mogu vidjeti, da nas bude što više, slava imenu Isus. U crkvi je bitno da bude kvaliteta, ali je bitno da nas bude što više, jer gdje ima više drva, bude bolja vatra, je li tako? Hvala Bogu! Osijek je veliki grad, Rijeka je isto dobar grad, Hrvatska nije neka u odnosu na mnoge velike zemlje, ali hvala Bogu ima posla za nas. Odlučimo se da ćemo se boriti u dobroj borbi vjere, da ćemo uzeti sve Božje oružje, da ćemo se boriti na Božji način, ne na ljudski način, ne na tjelesan način, nego na Božji način. Sa Božjom ljubavlju, sa Božjom silom, sa Božjom poniznošću, sa Božjom slavom. I znate što? Posljednji stih koji ću pročitati, neće ta borba naša trajati vječno, znate. Zapravo neće biti ni opće dugo. U Bibliji piše, prema tome ne gubite svoga pouzdanja, njemu pripada velika nagrada. Ustrajnost vam je zbilja potrebna da vršenjem volje Božje postignete obećanje, jer još malo, recite još malo, vrlo malo, i doći će onaj koji ima doći. Slava njegovom imenu. Malo. U Božjim očima jedan dan može biti kao 1000 godina i obrnuto. Još malo, vrlo malo, i doći će onaj koji ima doći. I on neće zakasniti, slava njegovom imenu. Moj će pravednik živjeti od vjere. Mi citiramo kod nas u crkvi. Moj će pravednik živjeti od vjere, ako li otpadne duša moja, neće nalaziti zadovoljstva u njemu. A onda kažemo, a mi ne pripadamo onima koji otpadaju da propadnu, nego onima koji vjeruju da spase dušu. Mi ne pripadamo onima koji otpadaju da propadnu,
Mi pripadamo onima koji vjeruju, koji će se boriti u dobroj borbi vjere, koji će uzeti to sve naoružanje, koji će cijeniti svoga vođu, koji će se hraniti od stijene spasenja, koji će tražiti ovu riječ, koji će tražiti zajedništvo braća i sestara, koji neće dozvoliti da im neprijatelj presjeće izvor života koji se zove molitva, nego ćemo se boriti zajedno. I kad ja dođem sljedeći puta, vi ćete reći, brate, ja nisam zaboravio tu borbu, ta borba nikad ne prestaje, ali ni pobjeda nikad ne prestaje. Slava imen Isusa Hrista. Hajde da ustanemo, želim se pomoliti. Oče nebeski, ja molim da borbenost vlada u tvom narodu. Duhovna borbenost. Ja molim za posebno pomazanje, Gospode, na svakoga od braća i sestara. Molim tvoje pomazanje na pastora, na starješinstvo, na vodstvo. Ja molim da ohrabriš moju braću i sestre, Gospode. Molim danas da podigneš zaista razinu vjere i hrabrosti u svakome srcu u imenu Isusa Krista iz Nazareta. Molim blagoslov na moju braću i sestre. Nemoj da niko poklekne u teškoćama, Gospode, jer nema te teškoće koju ti ne možeš riješiti. Nemoj da niko poklekne zbog bolesti ili zbog materijalnih problema, jer nema tog problema i bolesti koje ti ne možeš riješiti i nema te bolesti koje ti ne možeš izliječiti. Tvoja riječ kaže da ti liješiš svu bolest moju. Svu bolest moju. Hvala ti danas da sam mogao ovu riječ podijeliti, Gospode. I ja molim, neka ostane u svakome srcu, u svakom umu, u svakom duhu, Gospode. I kad dođe ono pravo vrijeme borbe i teškoće, pomozi da ne zaboravimo uzeti sve tvoje oružje i boriti se na tvoj način. Hvala ti za tvoju crkvu, zajednicu Božjeg naroda ovdje u sinagogi. Pomozi da rastu i da napreduju u Isusovom imenu. Zaštiti ih svojom krvlju i ognjem gospodnjim. Ti si svoj narod uvijek vodio, Gospode. Ti si ga zaštitio. Ti si Mojsijev Bog, Abrahamom, Izakov i Jakovljem. Ali ti si naš Bog. Zahvaljujem ti da se nikad ne mijenjaš. Ti si vođa našeg spasenja. Ja ti zahvaljujem danas. I molim, blagoslovi moju dragu braću i sestre. Ojačaj ih i okrepi, Gospode. U duhovnom, duševnom, a isto tako molim te da zadovolji sve njihove potrebe. I njih i njihovih obitelji. Neka tebi bude za sve slava, hvala i čast. U ime Isusa Krista. Amen. Zaključujemo s pozdravom Riječkoj zajednici i podsjetnikom da na večer u 18 sati imamo ponovno susret. Neka mir Gospodnji bude sa svima nama. Doviđenja.